Dan kasnije, Osjećani i dalje u šoku zbog školske pucnjave u neposrednom susjedstvu. Mislim da to sve i utjecaj prvo i roditelja i okoline, a druga stvar i medija i svega što se gleda danas na televiziji. Tako da mislim da prvo od toga treba poraditi i pravosuđe normalno i možda i policija dati možda i veće i ovlasti i neku kontrolu, a sve o nekim granicama privatnosti. Bar ja to tako gledam, ja. Da, i ja se s njim isto slažem da je tako. Straha ima li? Mislim da će biti kod nas, tako šta. Da. Zapravo. Zato što i mladi i sve i svašta se dešava od tih igrica, filmova. Mislim da je sve otišlo ono, nizbedo, kako bi se reklo. Više to nije ko prije. Možda okrivit sad na video igrice ili filmove što se prikazuje, ali opet s druge strane mislim ko je normalan, ima normalan odgoj, ne može mu naštetiti nasilna igrica. Tako da vjerujem da je zapravo sam defekt u tom djetetu, ali mislim opet treba djetetu pomoći, jel? Najlakše je okriviti nekog. Iznenađenje, jednostavno. Loše, jel? Loše. Po meni neočekivano u ovom krugu, jel, naše. Razumijem, ona sitna, jel, podbadanja, ali ovo ne. Psihologa Dinu Krupića upitali smo je li strah normalna reakcija u ovakvim situacijama, bez obzira što se ne radi o neposrednoj okolini. To je normalna reakcija, ali sad iz tog nekakvog straha koji nas je potreso, sve, posebno nas koji imamo roditelje, koji imamo djecu i koja idu u osnovne i srednje škole, posebno sad smo malo senzibilizirani za ovu tematiku. No, ne treba iz te panike sad raditi nekakve prevelike zaključke i ne treba ići, dakle, panično se baviti ovom tematikom. Recimo, vidio sam danas na internetu komentara da treba uvesti detektor metala, da treba zaštitara u školu. Mislim da je to sve pretjerano i da to jednostavno bi samo traumatiziralo djecu i stvaralo bi nekakav privid da smo mi jako opasno društvo, a nismo. Što potvrđuju i egzaktni podaci, čak i kada je riječ o školskim pucnjavama, dojam da se radi o nečem rezerviranom za Ameriku nije posve pogrešan. U Francuskoj se dogodilo 2 puta, u Grčkoj se dogodilo 1 put, dogodilo se to i u Estoniji, u Rusiji, dogodilo se i u Mađarskoj i sad evo dogodilo se i u Srbiji, nažalost. Dakle, događaju se takve stvari. A u Americi se to događa puno, puno češće. Dakle, evo, rekao sam prije, u zadnjih 15 godina, 300, dakle, takih slučajeva. I upravo taj loš američki primjer može poslužiti kao najbolji putokaz što činiti, odnosno ne činiti, kako se školska pucnjava ne bi dogodila i u Hrvatskoj. Sva djeca svijeta se ljute na isti način zbog istih razloga u istom intenzitetu i djeca su nerazvijena još, ne mogu shvaćati ni posljedice svojih djela. E sad, dakle, države u kojima je dostupno vatreno oružje, tad su te posljedice ljutnje puno, puno veće izraženije, imaju krvavije posljedice. U Americi je nabava oružja svedena na istu proceduru kao i kod kupovine automobila, dok kod nas ipak postoje određeni filteri. Pa u trenutku bijesa djetetu oružje nije pri ruci. Krupiću primjerice heavy metal glazbi ili nasilnim igricama ne vidi problem, čak što više postoje istraživanja koja otkrivaju kako su djeca koja konzumiraju takve sadržaje često manje agresivna. Važna stvar je baš to, dakle da učimo djecu kako se nositi sa bijesom, kako reagirati, kako rješavati probleme. Ako je dijete recimo bilo napadnuto ili recimo ako je bilo maltretirano od strane vršnjaka, treba znati da se mora obratiti svom učitelju, onda taj učitelj mora aktivirati stručnu službu u školi, dakle i ravnatelja isto. Ako to škola ne može riješiti, onda se mora ići dalje. Dakle, taj sustav cijeli mora funkcionirati da bi izbjegavali ovakve stvari, jer problem kad se riješi na brzinu, dakle kad se detektira brzo i brzo se reagira, onda nema nakupljanja tih bijesa i tih stvari. A kada već do toga dođe, vjerojatno najgora stvar koju možete učiniti kao roditelj jest odvesti svoje dijete u streljanu i naučiti ga pucati iz vatrenog oružja. Zapitajte se da li vam je zbilja potrebno to oružje u kući. Ako imate djecu, moj savjet je maknite oružje iz dometa djece. Djeca ne bi smjela imati ni informaciju da postoji vatreno oružje u kući, a kamoli da ga mogu još i, ne znam, pristupiti.